Pa evo, ovo je danas poseban dan za mene, poseban dan škole, ovakvo zajedništvo učenika, roditelja, učitelja, stvarno evo, nisam doživjela i kao učitelj i sad kao ravnatelj. Kad me pitate broj djece, mogu reći da je cijela škola sudjelovala. 670 djece na način da navijaju, da podržavaju, neki su nastupali, od prvog do četvrtog razreda napravili su transparente za svoje roditelje i tako, na taj način svi zajedno se uključili. Mi smo predstavili Linđu. Sam rekao da i to je bilo.